Točka, točka, točkica, gotova je glavica, duge uši, tanak vrat. Baš kao u dječjoj pjesmici, Dunja svakoga dana spaja krpene dijelove tijela i stvara lutke. Ja lutke radim još od nižih razreda osnovne škole. Dakle, tam negdje sam počela sa 5, 6, 7 godina. Naučila sam vrlo brzo šivati na mašinu. I nekako ih stalno radim u svo ići u školu, pa na faks, pa radit djecu. Stalno sam radila i lutke. Njezine vrijedne ruke izradile su lutaka koliko grad Osijek ima stanovnika, oko 110.000. Iako je Dunja u mirovini, njezine škare, igle i konac nisu. To je nešto, ne znam kako da objasnim, mene počne žuljati u glavi. I jednostavno moram ono što mi muči iznet van. Obično je to neki lik kojeg ja onda napravim. Pred Dunju smo stavili jedan zadatak. U samo pola sata morala je smisliti, ali i napraviti jednu lutku. Pa zamislim lutku u glavi, po prilici kako bi izgledala, i onda krenem rezati. Materijal, ako trebam baš okruglu glavu, onda ipak nacrtam na materijalu. Sad ću, na primjer, napraviti ruke. Ja upotrebljavam plahte većinom, jer mi je to najzgodnije. Pamučni je materijal, dobro se pere, moje lutke se sve mogu prati. Mislim da je to vrlo bitno za djecu. Evo, sad smo je napravili cipele. Osim tijela, njezina lutka mora imati i prikladnu odjeću. Dunja se odlučila za malu crnu haljinu. I sad idem šivat. Prvo šivam, odnosno već kako mi paše, glavu na tijelo. Uzem si mašinicu i šivam s koncem kojeg imam unutra. Uz pomoć šivačeg stroja komadi plahte uskoro će postati ruke i noge nove lutke. Sašiveni dijelovi moraju se okrenuti kako bi bili spremni za punjenje. I to je, barem meni, ja ću si ovo preseliti na drugu stranu, najgori dio posla. Onako iskreno. Zašto? Pa najduže traje, ovo su dosta uske ruke i to, pa onda dok se to napuni. Ovo je sintetska vata, ono što se meće u jastuke, antialergijsko kažu. Meće se u jastuke, u poplone, ono sve kad vam reklamiraju ne izaziva alergiju, to je to. Sad ću napuniti tijelo. Treba ne odjedan put uzeti jako puno ovog punila jer onda zapne. Ako se pretvori u čvor i nije dobro. Ovako, malo po malo. Evo ga čvrsto i prednost ovog svega je da vi ovakvu jednu lutku možete, kad se zmaže, metnuti u veš mašinu i oprati. Nakon punjenja slijedi spajanje ruku i nogu. Ostalo je još samo nekoliko detalja. Kosa je od pamučnih traka, zato jer ne izaziva alergiju. Nakon nove frizure i haljine slijedi crtanje očiju, trepavica i usana. To je gotova lutka, da vidite kako izgleda. Izgleda mi ko Andrijana. Moglo bi se baš tako zvati, točno je paše ime. Evo. U ovoj bajci nema mjesta za plastične igračke. Dunja u svoje lutke ušije dušu i osjećaje i zato uz njih nikada nije sama.